Osta lassù, razapeta idra. S vremenom ruke nam postaju sve kraće i kraće i kraće. I nastupa ono što zovemo starosnom dioptrijom. Od sada je moguće laserski ukloniti i starosnu dioptriju. Samo u klinici Svjetlost. Najdraža mi svjetlost moja. Ostala su razapeta idra. Kad sam parti, a želi se vrati. Zašto tako, pitan te živote? Koliko sam za to mora pati, još je tamo moja kuća stara, u kojoj sam živija kad ide. Za vratima kudi je vretena, baš si nesmijena. U kantonu i lopar još stoji. Poštovani gledatelji, želim vam dobro večer. Gledate emisiju Mirakul. Prvi Mirakul u mjesecu, tradicionalno mjesečni komentar, naš gost komentator, ugledni gospodin Hrve Marušić. Ja vam želim dobro večer i dobrodošli u naš studio. Ugledni, nisam slučajno rekao, to stoji s obzirom na toliki broj poziva, toliki broj reakcija na vaše komentare, da ste postali ugledni komentator, a ne samo ugledni poduzetnik ili ugledni političar. Pa, dobro večer najprije. Nadam se da i vi toliko komentara dobivate. Gledateljstvu, pa ja dobivam puno komentara, ali vjerovatno ima i onih koji komentiraju i stvari koje im se ne sviđaju, što ja dobro, kažem. Ima i pozitivnih i negativnih. Šta ne znači da šta govorim nije činjenica i istina, ali istina neke ljude jako boli, smeta i tako. Ali dobro, to je njihova stvar, to nije moj problem. Eto, drago mi je da mogu staviti taj prefiks ugledni, jer mnogi su u Hrvatskoj ugledni komentatori, sami sebe tako nazivaju, a stvarno, eto, po reakcijama, ja sam slobodan da reći da vi to jeste po reakcijama gledatelja. Ali da mi sad ne bi ostali samo na vašem ugledu, idemo mi proširiti te ugledne note. Ja sam naučio radit, a ugledom će se idemo mi laborat i tako smo užeži Svetoga Duje, što bi rekli, u našem lipom gradu, ali prije nego što se mi skoncentriramo na naš lipi grad, mi ćemo ići malo u našu lipu prošlost. Recite vi meni, gospodine Marušiću, jeste li vi ikad bili Titov pionir? Evo, krenut ću od toga. Nešto sasvim drugačije. Pa toliko u prošlost. Da. A dobro, ja sam mislio da ste išli prošli mandat neke vlade ili nešto, ali dobro. Titov pionir, ne, nisam nikad bio. 70-ih godina sam živio u Berlinu. Tamo nije postojalo Titov pionir, u zapadnom Berlinu. Da se naravno, u zapadnom Berlinu. Putin je bio u istočnom Berlinu, špijun. Mi smo živjeli u zapadnom Berlinu. Majka i otac, Hrvati, 70-ih godina, sve skupa što je tada bilo 70-ih, posla nije bilo u Hrvatskoj. Stan nikad nismo dobili u šire treće kolino, niko u mojoj familiji nije dobija stan od Jugoslavije. U Berlinu smo živjeli, ja sam išao gore malo i u školu, malo u vrtić, odnosno najprije u vrtić pa onda u školu, naravno. Tako da, eto, nisam imao to zadovoljstvo biti primljen u Titove pionire. A zašto? Čemu to? Znači, da nekako vas u životu prati to da jednostavno se ne možete suživiti s ljudima koji su bili Titovi pioniri. Na neki način ne možete razumjeti u njihovu auru. Mogu, jer primanje u pionire, koliko ja znam i koliko se sjećam, nije bilo na dobrovoljnoj osnovi, već je bilo pod moraš. Prema tome, praktički svak tad koji je živio u Jugoslaviji bio je primljen u pionire, htio on to ili ne. Prema tome, nije se moglo tada birati u koju ćeš stranku, u koju ćeš političku opciju prihvatiti. Ako nisi prihvatio,
Goli otok je bila sigurna destinacija koja te čeka. Da, ako bi recimo odbio da ti dijete bude pionir. Naravno, to se ne pitam slučaj, pitam vas iz tog razloga što su se pioniri kitili pridjevom Titovi pioniri, najčešće je to tako bilo. Ono što je ovaj tjedan jedna od aktualnosti sigurno je i simbolično kumrovičko obilježavanje 35. obljetnice od smrti predsjednika, doživotnog predsjednika Socijalističke federativne republike Jugoslavije, oko kojega su i dan danas povijesni prijepori. Jedni ga slave kao veliku ličnost, kompletan zapad i svijet ga, dakle, uz njegovo ime uvijek ide s pridjevom diktator, dakle diktator, makoliko mek ili liberalan prema zapadu, ali ga nazivaju jugoslavenskim diktatorom. Kako vi zapravo gledate na uopće taj pojam Tita i onoga što je on zapravo ostavio kao iza sebe i što je zapravo generirao do ovoga danas? Dobro, to je nažalost česta tema kod nas. Meni uopće nije draga ta tema, ali ajmo krenuti od kraja. Šta je on ostavio iza sebe? Ništa. Ništa od njegovog više danas ne postoji. Niti postoji Jugoslavija, niti postoji socijalizam, niti nesvrstani kao takvi postoji, imaju ikakvu ulogu, niti bratstvo i jedinstvo više postoji, niti socijalističko gospodarstvo, ne samo u Hrvatskoj ili Jugoslaviji, nego nigdje u svijetu više ne postoji. Dakle, njegova ostavština ne postoji. Dakle, čovjek koji je iza sebe ostavio stotine tisuća mrtvih kroz dva rata, ne može biti pozitivna ličnost u povijesti nikako. Može biti jedino pozitivan onim ljudima koji su u njegovo vrijeme, zahvaljujući njegovoj strahovladi, diktaturi, živjeli dobro bez vlastitog rada, na grbači drugih ljudi. Tako da vraćat se u povijesti i govoriti o Titu kao nekakvom liku i dijelu, kad se ozbiljni ljudi idu time baviti, meni to zvuči tragikomično, kad idu pravdat njegova djela, pa kaže pa je, pobio je 200.000 ljudi na Blajburgu, pa je slao ljude na Goli otok zbog krive pjesme, pa je protjerivao Hrvate iz Hrvatske, nije im davao posla, ali imao je i dobrih strana, pa je bio tada takav nekakav socijalizam, ma šta to značilo, jel? To je kao da ja sad kažem, evo ja imam 48 godina, nemam ni jednu prekršajnu prijavu, kaznenu prijavu, nemam kaznu za krivo parkiranje u životu, znači ja sam korektan, pristojan građanin ovoga društva, ja sad imam pravo poubijat 5 ljudi. Jer 48 godina sam bio pristojan, sad 5 godina mogu ubijat, pa ću onda opet možda biti pristojan. A ne može se dakle tako gledat. Dakle, on je 45. Čim je došao na vlast, pokazuje šta će biti. Pobija je 200.000 nenaoružanih civila na Blajburgu. Obljetnica je 16. Idemo u Blajburg svi skupa, hvala Bogu. I ovaj, svi skupa mislite i na predsjednicu koja... Ide, hvala Bogu, i predsjednica. Za razliku od bivših predsjednika koji u Blajburg nisu htjeli doći, predsjednica je, kad oni uvijek to uspoređuju i podjelu rade, sad smo prešli na jednu drugu temu, ali ovaj, predsjednica je naravno bila i u Jasenovcu, nije od toga htjela raditi nikakvu političku paradu, šta radi Milanović, pa tamo gdje bi trebalo izraziti pijetet žrtvama koje su tamo evidentno bile sa više strana, o tome uopće neću sad pričat. Dakle, on tamo govori o HDZ-u, govori o politici dnevnoj i takve stvari. Dakle, taj čovjek nema osnovnu pristojnost kulturnog ophođenja u političkom svijetu. HDZ, odnosno, pardon, ne HDZ, nego hrvatska predsjednica, dakle, pošalje u Jasenovac kao svog predstavnika gospodina Branka Lustiga, čovjeka koji je prošao Auschwitz, čovjeka koji je proživio strahote nacističkih logora, koji se borio kroz život protiv fašizma i onda se nađe gore ljudi, takozvani antifašisti, koji tom čovjeku zvižde. Zvižde mu samo zato jer je izaslanik predsjednice koja nije htjela u dnevno-političke svrhe koristiti
pijetet prema žrtvi. Dobro, idemo se Jasenovca. Da, idemo se, eto, to su takozvani antifašisti mi na Tita. Hrvatske. Idemo se mi vratiti na Tita. Isto tako činjenica, ja bih vas zamolio da, mislim da niko ne može biti ni crni ni bijel skroz. Činjenica je da postoji određen romantizam u ova teška vremena od strane i srednje i starije generacije koji govore da je zapravo za vrijeme Tita da su se gradili stanovi, da su ljudi živjeli bezbrižno, da je svako mogao planirati svoju budućnost, da nije bilo nezaposlenosti, da se gradile škole, hidrocentrale i tako dalje. Ja iskreno se ne mogu sjetiti kad se hidrocentrala u Hrvatskoj izgradila zadnja. I tako dalje. Dakle, Peruč. Koju su oni isto probali poslije srušiti. Dakle, činjenica je da se ljudi asocijiraju na jedan dio prošlosti u kojemu je zapravo se ipak definirao nekakav srednji sloj ljudi koji su mogli sebi odvojiti i za vikendicu. Krediti su bili povoljni, da se razumijemo. Sjetimo se kredita od 1% na 100 godina koji su dobivali. Gospodine Škoro, gledajte, to je... Je li se zapravo, može reći da je to sve bilo loše? To je romantični pogled na jedno razdoblje koje nije bilo niti malo romantično. Dakle, ja bih mogao isto tako sad 50 argumenata iznijeti da nije bilo ulja, šećera, banana, goriva, par, ne par, oronule fasade po gradu. Split je imao asfaltirane ceste, makadamom asfaltirane širine 3 metra, javna rasvjeta u Splitu nije svjetlila, obale u Splitu praktički nije bilo. Mislim, ići govoriti da je onda bilo lijepo. Na kraju krajeva, ako je bilo lijepo, ako je to bilo dobro, onda ne bi propalo. Pa ne propada nešto što je dobro. Ljudi su živjeli na kreditima koje im je država tadašnja omogućavala, preuzimala na sebe dugove i zato je ta država propala. Nije država propala zato jer su Hrvati odjedan put postali moćni da je sruše, nego se urušila iznutra kao i cijeli socijalistički sustav u svijetu. Dakle, cijela istočna Europa je jednostavno doživjela imploziju, ne eksploziju, nego se urušila prema unutra. Nestala je u sredini. Tako da se stvori jedan veliki zrakoprazni prostor gdje su onda naši istočni susjedi iskoristili priliku koju su oni dugo pisali u svojim memorandumima kako će svi susjedi naši živjeti u jednoj državi. E pa ispostavilo se da svak mora živjeti u svojoj državi i da svak mora odgovarati za ono što je napravio. Mnogima to tamo još nije jasno, ali bit će im vrlo skoro jasno. Kako onda gledate na zapravo ideološke teme u gradu Splitu, pogotovo kada se pokreće ideološka tema vezano za prvi splitski odred? Kako zapravo imate pogled recimo na taj dio? Pa prvi splitski odred je tema koja se na gradsko vijeće vraća, ja ne znam, 5 ili 6 puta. Mi se na komisiji, ja sam inače član gradske komisije za imena gradova, trgova, spomenike i tako. I ja sam 2005. kad sam isto bio član te komisije i gradski vijećnik predložio da se i dao kompletnu dokumentaciju, dakle napravio je sa prerisima, sa preslicima, sa vizualizacijom u prostoru, sve skupa, da se prilaz od trajektne luke do Katalinića briga nazove prilaz žrtava komunizma. Dakle, jedna simbolika, znamo šta je na Kataliniću brigu bilo, koliko je gori zubi, izbiveno rebara, slomljeno zbog Marijane ili tako dalje. Prema tome, tamo niko ne živi, ne bi trebalo mijenjati brojeve, kuća, ulice, ništa, tvrtke, pravne osobe. Dakle, jednostavno jedna simbolika, baš kad se izlazi iz trajektne luke, staviti jednu ploču prigodnu da svi gosti grada Splita, svi otočani, kogod izađe s otoka, mora proći kraj te ploče i da se zna da je tu nekada ta komunistička vlast koju se danas želi rehabilitirati kao nešto romantično, lijepo, gdje smo svi živjeli u ljubavi, mlatila, mučila ljude. To je tadašnja komisija prihvatila. Sad smo postavili kao stranka uvjet u gradskom vijeću. Ajmo, ako idemo sa ideološkim temama, ajmo ih zatvoriti na način da prvi splitski odred dobije svoje obilježje u gradu Splitu, mada ga ima. Ima ga u obliku ploče na plokitama, dakle on je obilježen i dan danas, da se razumijemo. Žrtve komunizma nisu. Tad smo na vijeću pričali, reći idemo sa 2 zahtjeva na istu točku, glasamo paralelno.
idemo dati prvom partizanskom odredu, taj tamo spomen park nek se zove, ja nemam ništa protiv, ti momci su mladi, goloruki, neopterećeni ideologijom, išli tada braniti svoj dom. Ja se s tim slažem, stvarno, da se tim ljudima, ne pod imenom partizanski, jer oni partizani nisu bili, oni su bili domoljubi koji su išli braniti svoj dom. Organizirala ih je strana koja ih je organizirala, u to doba su njihove namjere definitivno bile časne. Ne sumnjam u to, niti malo. I onda smo rekli, u redu, idemo s tim, te žrtve zaslužuju jedan park ili trg, ali idemo paralelno da se ne bi dijelili i prepucavali da su nečiji vrijedniji i nečiji manje vrijedniji. Ajmo paralelno izglasat da se zove i prilaz žrtava komunizma. Komisija, dakle, to odobrila. Sve procedure u gradu je to prošlo. Dakle, gradsko vijeće samo treba donijeti točku na dnevni red i dignuti ruke za jedno i drugo. Predsjednik komisije, gospodin Sučić, to nije htio, ni pod koju cijenu, čak je podnio ostavku na to. Oni su predlagali žrtve totalitarnog društva, žrtve totalitarizma. Ovo ono, u Hrvatskoj nisu vladali totalitaristi, nego komunisti. Ljude su mučili i ubijali komunisti, a ne takozvani totalitaristi. Nažalost, SDP nikako prihvatiti da su pravni slijednici zločinačke komunističke partije. I oni će se s tim morat suočiti kad tad i oni će morat kad tad reći svom čovjeku u Briselu kad govori o 120 godina socijaldemokracije u Hrvatskoj pred Europskim parlamentom, što je pozitivno, to je jako lijepo, ali zaboravlja 70 godina, odnosno 50-60 godina terora nad Hrvatima iste te komunističke partije koju on sada prisvaja svojoj socijaldemokratskoj partiji. Dakle, oni su definitivno pravni slijednik, to uopće nije tajna. Oni su naslijedili njihove objekte, oni su naslijedili sve što je pripadalo komunističkoj partiji. Oni su, dakle, pravni slijednici komunističke partije i oni bi trebali u biti odgovarati za sve ono što je komunistička partija svojedobno napravila. Ili bi se trebali odreći komunističke partije, komunističke prošlosti, zločinačke prošlosti, krvave prošlosti, gdje su stotine tisuća Hrvata platili glavom taj njihov komunizam i bit zdrava socijaldemokratska, ne partija, nego stranka Hrvatske, da imaju, to je jedina stranka koja u svom imenu nema ime Hrvatska i onda mene niko ne može reći da oni vole Hrvatsku, naročito kad znamo da su 25.6.1991. napustili sabor kad se glasovalo o hrvatskoj neovisnosti. I onda nije čudo da svako malo Milanoviću izleti slučajna država, plaćajte porez vašoj državi, onda se ispravi pa kaže, pa Hrvatska je naša država. On nikako da se s tom državom poistovjeti. Ja mislim da se vrh SDP-a, ne kažem svi SDP-ovci, ne mogu generalizirati, ali vrh SDP-a se u Hrvatskoj osjeća kao što smo se mi Hrvati osjećali u Jugoslaviji. Nešto privremeno, nešto loše, nešto što mora proći. E, ali neće biti tako. Ja bih zapravo samo zaokružio ovu priču koju ste otvorili. Dakle, od Tita ste išli preko prvog partizanskog odreda, zapravo zaokružujemo zapravo s Titom. Naime, interesantno je za one koji to prate da je zapravo nekakvi zadnjih dva ili tri tjedna srpski tisak po prvi put zapravo progovorio o Blajburgu i zapravo se srpska javnost po prvi put upoznala s činjenicom da je na Blajburgu ubijeno po nečijim procjenama od 100 do 200 tisuća i Hrvata, ali i četnika, belogardejaca i tako dalje, najvećim dijelom Hrvata, 90%. I srpska javnost, odnosno reakcija srpske javnosti koja prvi put čuje za Blajburg, je ono, ljudi su se stvarno prenelazili, nisu mogli vjerovati da je Tito to napravio. Odnosno da je Tito izdao naređenje svojim generalima, iako su naglasili da je navodno Koča Popović krenuo u ubijanje hrvatskih civila i vojnika prije nego što je Tito osobno naredio da se ide sa egzekucijama i kao kaznu Tito je nakon egzekucija naredio svim generalima, a većinom su to bili, kako oni pišu, crnogorski generali koji su upravljali sa ubijanjem i križnim putem, naredio im je da punih tjedan dana moraju stati
praktično skoro goli na kiši i nakon toga su veći dio njih obolili od upale pluća, neki su umrli. Tako piše u srpskom tisku i to je vrlo interesantno da to oni pišu, a opet se u nas to ne prenosi. Eto, kao jedan šlagvort ovo je vaše. Ne, ali tema Blajburga je jako teška, tema hrvatskog naroda, boli hrvatski narod. Mislim da malo koja hrvatska obitelj nema nekoga zakopanog u Sloveniji, pa Slovenci ne mogu autocestu napraviti jer kad zakopaju bagerom pola metra izviri hrvatska kost, ali doslovno. Prema tome, Blajburg je tema koju komunisti, sadašnji SDP, nikako ne želi valorizirati ni prihvatiti. Predsjednik Hrvatske, ni prošli, ni pretprošli komunisti, veliki Jugoslaveni, nisu htjeli nikada doći na Blajburg jer kaže tamo vlada ustaška ikonografija. A u Srbu kad vlada četnička ikonografija, onda im se Mesić klanja jer je tu bio ustanak. Jel, i u Lici, gdje su se oni digli? Šta ja znam, baš me je briga u ostalo. A to što se Srbi Blajburgu čude, pa ne može se Blajburgu niko čudi, za Blajburg zna cijeli svijet, a Englezi poglavito koji su i omogućili Titu da to napravi, jer jednostavno razoružanu hrvatsku vojsku, žene, djecu, nisu pustili da uđu u Austriju da bi se spasili, nego su ih pustili koljaču Titu i komunističkoj partiji, predvođeni partizanima, od 45. pa dalje. Jasenovac je od 45. do 48. služio kao komunističko stratište i puno kostiju je gore. To ne opravdava ono prije, nikako ne pokušavan umanjiti žrtve od 41. do 45. u Jasenovcu. One su evidentne i Hrvati su ih priznali kao takve. Razlike između nas Hrvata i komunista Jugoslavena je ta što smo mi svjesni svoje prošlosti, svjesni svoje greške, svjesni smo se ispričati i reći da smo bili u zabludi, isto kao što su Njemci napravili, koji su pokrenili za Boga nacizam i fašizam. Pa danas žive normalno u civiliziranom društvu. To je bilo jedno razdoblje povijesti s kojima se ne možemo baš ponositi. Ali je isto tako bila činjenica da smo se priklonili silama osovine jer smo htjeli izaći iz Srboslavije. Dakle, to je uzročno-posljedična veza koja nije crno-bijeli svijet. To su teške teme prošlosti. Drugi rat će završiti onog trenutka ili kad ne bude komunističke partije u vidu SDP-a, kad se pojavi jedna zdrava, normalna, socijaldemokratska stranka u Hrvatskoj, koju će podržati vjerovatno mnogi, ja se nadam da će se pojaviti, koja će reći da se ograđuje striktno od svega što su komunisti radili do danas i šta rade, i koji će pokazati jednu novu platformu hrvatske socijaldemokracije na jednoj zdravoj, civiliziranoj, uljuđenoj evropskoj razini. Priznat greške prošlosti njihove ideologije koja je tada bila zasnovana na krivim postavkama, kao što je jedan kraći period života Hrvata od samo 4 godine, a mi zato nosimo grijeh 70 godina. Oni 70 godina ubijaju, raseljavaju, taru Hrvate i oni su još uvijek pravedni i drug Tito je svjetla ličnost i petokrake se nose okolo i plješće im se, mediji su puni toga. 4 babe su bile jučer kod spomenika Titu u Kumrovcu. Oni su dobili u vijestima 3, 4, 5 minuta. Skup branitelja na trgu, 40.000 branitelja. Dođe, to bude vijestica, kaže šačica branitelja se skupila na Jelačića placu. Nekoliko tisuća, ne više. Tako je. Tako da, eto, to su te stvari koje ljudi vide, koje ljudi bole i koji bi htjeli napokon promijeniti. Zato će ova vlada morat otići, morat će doći napokon. Imamo hrvatsku predsjednicu, imat ćemo i hrvatskog premijera. Eto, po tim medijima i rating agencijama, ja ne znam kako je stvarno Kolinda postala predsjednica. Mislim, to je stvarno... Po hrvatskom narodu je postala predsjednica. Bogu hvala. Idemo 30... Znači, niste pionir, nemate nikakve sjetne reminiscencije prema Titu ni prema jugoslavenskom. Nisam bio član partije, dakle, niko u mojoj obitelji nemate, nije bio. Nemate nikakvog osjećaja jedne bilo kakvog jednog osjećaja prema tom periodu pozitivnog. Jasno mi je to jer ste živjeli eto u toj i takvoj zapadnoj Njemačkoj, Bože moj mili, kakva država. Kapitalističkoj, koja danas grozna zemlja. Ja ne praktički znam kako, ima zadnju riječ u Evropi.
Ma dobro i u svijetu, u mnogim. Pa, mnogim u Evropi definitivno. Ali u Evropi dalje. Definitivno, jer ako ih održi Rusija pod kontrolom, da je to i Bogu hvala, Njemačka. Zahvaljujući i Njemačkoj, Bavarskoj i Austriji, Hrvatska će se izvući. Dobro, Njemačka je, to je interesantno kad se zapravo dobro. Govori ispod, dakle, iza prve zavjese diplomatske, one službene, zapravo Njemci u svakom trenutku poštuju Hrvatsku. To je interesantno. Oni su dosljedni u svemu, pa i u prijateljstvu. Oni su Absolutno. Rekli, mi smo vama dosljedni prijatelji, bez obzira na ove ekscese koji se događaju. Šta određen... trenutno da. Milanović svoje... Ali ostajemo dosljedni prijatelji. Ali to je nevjerojatno kako se zapravo mi prema tome odnosimo. Ali eto, vidimo da se mijenja taj trend. Da vidimo da i dolasci naši prema Njemačkoj i Njemački prema ovamo snažno zatopljuju te odnose. Idemo mi sada na sadašnjost i blisku budućnost. Naime, govorit ćemo o Milanovićevoj vladi. Milanović, premijer Milanović je u nekoliko navrata rekao kako je ova vlada, dakle Kukuriku, koalicijska lijeva vlada, najbolja vlada koju je Hrvatska ikad imala i koja se Hrvatskoj mogla dogoditi. Kako vi gledate na to? Ja rekli ste o Bože. Da, baš o Bože, jer mislim to je... Ja rijetko kad mogu ostati bez teksta i rijetko kad moram promisliti dobro prije nego što ću reći. Jer da nismo na televiziji, ja bi vrlo lako prokomentirao to i rekao šta bi rekao. Nećemo. Naravno da neću, znam se ipak kontrolirat, imam već neke godine. Tako da, i niste bili pionir. Ne. Dobro. Nije mladinac. Ne, ni tada nisam bio tu. Ali sam... 91. bija tu kad smo se primali u HOS. Vratimo se mi na ovo obože. Pa, stalno spominjete pionire, pa evo. A pa eto malo. U toj smo intonaciji. Tako da, šta se tiče izjave Milanovića da je ovo najbolja vlada do sada, pa valjda čovjek po onoj svoga i ideologa Tita živi, jel, 100 puta izgovorena laž će postati i istina. To ne može nikako postati istina. Imamo i neovisne medije, imamo portale, imamo poduzetnike, gospodarstvenike, institute koje prave, koja prate gospodarska kretanja. Prema tome ić govoriti o uspješnosti ove vlade može samo potpuni diletant, čovjek koji ništa ne zna, čovjek koji se može samo služiti praznim parolama, riječima iza kojih stoji veliko zlo, veliki nerad i velika destrukcija unutar hrvatskog gospodarstva. Hrvatsku kad se gospodarski osiromaši, kad je se baci na koljena, onda je lako objasniti ljudima koji su na rubu egzistencije da je naš jedini spas ponovo ujedinjavanje sa zemljama u regionu, kako oni to kažu. Prema tome, otvoreni cilj, i to više se ne govori u tajnama, jedino ja u ovoj emisiji sam prije par godina već počeo pričati o tome javno, pa se neki zgražali, zvali me i rekli da će me uhapsiti, da kako se to može reći tako. Dakle, politika Josipović, Pusić, Milanović je prisajedinjavanje Hrvatske sa zemljama u regionu. Hrvatski narod je možda malo trom narod, malo im je, nama je relativno dobro, ali osujetili su to sve skupa i hvala Bogu Josipović nije dobio drugi mandat. Hrvatska će dobiti hrvatsku vladu i Hrvatskom će upravljati Hrvati. Ma kako to zvučilo nekome, ali to je činjenica. Ja recimo, vrlo je teško prihvatiti situaciju da kod nas manjine, bilo koje, imaju duplo veća prava nego većina. Dakle, pripadnici manjine imaju 2 mjesta u Saboru, po dva osnova dolaze u Sabor, a Hrvati samo po jednom. Govorimo u Hrvatskoj. U istoj toj našoj susjednoj zemlji Hrvati nemaju nikakva prava. Pokušava ih se proglasiti bunjevcima, šokcima, tukcima, ne znam nije s čime sve. Svime, samo ne Hrvatima. Prema tome, oni nikako da priznaju da tu žive Hrvati, da je to nekad bila i hrvatska zemlja. Mi ne svojatamo sada Vojvodinu i Suboticu kao svoju zemlju. Pa ne pada mi na pamet. Ali je činjenica da tu Hrvati su živjeli i žive. Do duše sad ih je puno manje jer su ih potukli dobro. Ali je to tako. Tamo nemaju nikakva prava. A uzmimo primjer, recimo, zamislite da Hrvatski sabor donese odluku da će donijeti zakon
kao što ima jedna od najvećih demokracija u svijetu, a to je Francuska. Dakle, u Francuskoj zakon kaže ti si Francuz ili stranac. Nema manjina. Ti možeš biti stranac, tebi to niko ne brani. Ali imaš samo jednu stvar onda. Ne možeš birati i biti biran. To mogu samo Francuzi. A Francuska je najstarija demokracija na svijetu. Živuća. Od Francuske revolucije na ovamo. Prema tome, oni su rekli, kad su sve to prošli, rekli ili si Francuz ili si stranac. Zamislite da se sutra ja dignem negdje i kažem javno, ja predlažem zakon u kojem će biti samo Hrvati i stranci. Ima li ovih, ova dokumenta, Teršelić, Štrbac? Pa ja mislim da bi mi oči iščupali. A zašto se ne ide u Francusku buniti? Francuska ima puno više nacionalnih manjina i nije ih napadao niko, razorio, pobio i poklo. Jel? Pa Francuzima, ja u svojoj kući imam prava, a drugi može imati onoliko prava koliko ih je spreman prihvatiti i za njih biti dobar gost u državi koja ga je prihvatila. Prema tome, pričat o manjinama s ove strane, a s druge strane da oni nemaju nikakva prava, s druge strane da četnički vojvode vladaju tom zemljom, dakle, opet, ne da ja kažem da su oni četnici, oni sami za sebe kažu da su četničke vojvode. Šešelj je javno rekao, dakle, da ako ide on natrag u Hag, da vodi sa sobom Nikolića i Vučića. Jer da su oni cijelo vrijeme bili skupa. Sve što se stavlja njemu na teret, da treba staviti na teret i ovoj dvojici. Pa to je Šešelj javno rekao na televiziji. To nisu moje fantazije. Prema tome, zašto, kako neko danas može, Vesna Pusić i ekipa, kako ta hrvatska vanjska politika može prema Srbiji uopće imati nekakav kontakt? Kad se radi o možebitnim ratnim zločincima, koji bi vjerovatno trebalo procesuirati. Meni je to nevjerovatna pojem. A oni sami za sebe, imate pun YouTube je toga, za Boga, gdje polažu zakletvu četničku, gdje su oni proglašeni četničkim vojvodama. Zamislite da kod nas ustaški poglavnik obnaša mjesto predsjednika Hrvatske. Pa to je nezamisliv pojem, jer smo mi demokratska država, jer smo mi rekli da je to tada bila greška. Oni još u toj grešci žive i oni još uvijek pokušavaju nametnuti da su oni u pravu. Da, to je interesantno, zapravo tamo nije došlo do nikakve transformacije, odnosno suočavanja. Ne, tamo je došlo do radikalizacije. Da. Tamo je došlo u jednom periodu bilo, činilo se da će otići ka smirivanju tih stvari. Pa onda ubiju oni svog predsjednika, šta je to njima? Ništa. Nastavimo mi dalje s našom vladom. Podizanje trošarina na gorivo i cigarete je prokomentirano kao nešto što neće dovesti do spirale poskupljenja. U Hrvatskoj da, neće doći do promjene cijena, možda eventualno sa cigarete, ali da gorivo ni u ludilu neće poskupiti. Od toga pa do danas skoro, dakle ima tome niti mjesec dana, pa mislim da je gorivo skoro za kunu skuplje. Kako komentirate zapravo, ne bih htio da samo prokomentirate činjenicu da je poskupio, nego kako zapravo prokomentirate takav oblik komunikacije s javnošću kao da se komunicira s teladi. Dakle, kao da su stvarno ljudi i dalje toliko glupi i da će netko moći povjerovati u takvu stvar. Dajte mi malo to objasniti. Pa to je naravno da se ministar ponaša kako mu se ponaša gazda. Dakle, njegov premijer Milanović kaže da je ovo najuspješnija vlada u povijesti Hrvatske. I sad ministar, potaknut idejom svog velikog vođe, naravno da kaže i laže, jer oni samo znaju lagati. Oni ništa nisu napravili, osim što urušavaju Hrvatsku, rekao sam iz kojeg razloga. I po tome su najuspješniji, apsolutno, oni jako dobro odrađuju svoj zadatak. S tim se slažem. Dakle, oni u nedostatku bilo kakve vizije, bilo kakve želje i potrebe da pokrenu hrvatsko gospodarstvo, da pokrenu razvoj hrvatskog društva na svim poljima, oni jedino što znaju dignuti porez. I to tamo gdje najviše boli. A to je na gorivu. Zašto? Jer kad podignete porez na cigarete, pa pušači, ljudi moji, prestanite pušiti, bolje za cijelu naciju. U finalu. Digni na alkoholna pića, sad će se naljutiti ovi što prodaju vino i pivo, ali manje pijte pa ćemo uštediti. Ali kad dignete cijenu na gorivo, vi ste digli cijenu svega. Jer dakle, sve poskupljuje u lancu. Sve u lancu, to je jedna spirala beskonačnog niza poskupljenja. Od prijevoza ljudi, roba, usluga, goriva, pogonskih strojeva, sve poskupljuje.
finalni proizvod višestruko, multiplikacijski faktor je u tome da poskupljuje. Dakle, to je konačni udar na rušenje hrvatskog gospodarstva. Ja kao poduzetnik, 26 godina sam poduzetnik, znam iščitat šta je dobro, šta nije dobro, šta vodi boljitku. Ma znam iščitati namjeru. Ovo je zločesta namjera. Oni rade zlo. Ljudi moji, ljudi se to ustručavaju javno reći, jer nije to lako reći javno i stati iza toga. Ja tvrdim da ne mogu biti toliko nesposobni da su ovoliko loši. I tvrdim da je Milanović u pravu kad kaže da je ovo najsposobnija vlada u Hrvatskoj. Da, da je sruši. S druge strane imamo prijepore koji su se pojavili kod predsjednice. Naime, predsjednica je dovela, zapravo možda je javna interpretacija njenih izjava dovela zapravo do toga da je u javnosti ispalo kako ona zapravo ne želi ili nema namjeru platiti porez na donirana sredstva da ne bi taj porez išao se hranili uhljebi. Kako je li tu zapravo pogriješila možda predsjednica u komunikaciji s javnošću? Jesu li mediji zapravo krivo interpretirali predsjednicu? Kako je zapravo na kraju krajeva namjera bila? Jer očito medijska namjera je bila da se zapravo pokaže kako predsjednica daje ili neće platiti porez ili daje novce HDZ-u. Dajte malo to pojasnite. Pa gledajte, ja niti mogu, niti hoću, niti mi pada na pamet biti odvjetnik predsjednice. Dakle, ona je vrlo kvalitetan tim ljudi koji to radi. Međutim, gdje je problem? Pa naravno da je problem u vodećim hrvatskim medijima koji to jednostavno i pisani mediji i televizija, osim evo ovako rijetkih privatnih medija na koje se može doći i reći konkretno o čemu se radi, naravno da se ovo na nekim drugim televizijama ne može kazati, nažalost, a mi mislimo da živimo u demokratskom društvu, ne živimo, totalitarizam je kod nas vrlo blizu onoga što je bio i prije uz ovakvu vlast. Prema tome, što se poreza njenog tiče, tu su stvari toliko čiste da ne mogu biti čišće. Zašto? Vrlo kratko, neću se uopće zadržavati na toj temi jer je toliko degutantna, zločesta i pokvarena i koriste je oni koji je žele koristiti isključivo za nanijet zlo funkciji predsjednice. Predsjednika. Zašto? Zato jer zakon je tu izričit, kaže onaj ko ti je donirao novac, njemu ga moraš vratiti ili platiti porez i dalje s njim šta hoćeš. Prema tome, njoj je ostalo neka 100 kuna. Sad ona tih 100 kuna treba vratiti onome koji ih je dao. Vratila ih je HDZ-u jer im je HDZ dao. Mi smo donatorske večere radili po Hrvatskoj. Zajednica poduzetnika i obrtnika. Ja kao njen predsjednik. U Splitu smo recimo. Napravili, sad smo u Splitu. Napravili večeru, 550 ljudi je bilo, prikupila su se znatna sredstva. Mi smo ta sredstva uplatili svi na ugovor. Niko nije išao s kesicom, s torbicom, s kuvertama i ne znam kako. Ni teoretski. Bile su kamere, televizija, svi su bili. Objavili bi to davno da iko izvadi 100 kuna na stolu, to bi bile slike u svim medijima. Prema tome, sve je plaćeno preko žiroračuna, od večere, ručka, benda, sve hotela. Prema tome, donatorski ugovori su napravljeni tako da su ljudi, dobrovoljno naravno, nego kako drugčije, to su bili poduzetnici tamo, nisu bile javne institucije. Javne institucije nisu na poduzetničkim večerama donirale ništa. Dakle, poduzetnici splitski, dalmatinski u Splitu na velikom skupu od preko 550 ljudi na kojem je bila predsjednica, naravno, su donirali ili na njen žiro račun ili na račun stranke koja ju je istaknula kandidaturu. To nije tajna, to je objavljeno javno. Ona je s tog računa dobila novce i ona na taj račun vraća novce. Tu ne da nema problema. I sad kad idu oni korak dalje, kad su sve porezne institucije, sve poluge i mehanizmi ovog sustava rekli da ona se nije ogriješila u zakon, da je njen tim ljudi napravio sve kako treba. I onda su rekli da to nije moralno, zašto ona vraća HDZ-u novce, zašto ih nije uplatila u proračun. Mislim, to jednostavno, ja nema riječi na to opet. Dakle, ti ljudi dovode čovjeka do situacije da ne može odgovoriti, jer na neku temu koja je toliko nesuvisla, glupa, priglupa, neinteligentna, vi ne možete tome parirati. Ja jedino mogu reći da je sve po zakonu, da je sve napravljeno kako treba, da je GONG tada,
kad smo te ugovore radili, diga paniku i da im je ministarstvo financija reklo, ne, ali to je u redu, stranka može zaprimat sredstva donatorska cijelu godinu kad god hoće, a predsjednički kandidat samo kad je u kampanji. Prema tome, sve je napravljeno po zakonu. Sve smo apsolutno napravili po zakonu. I oni to sad predstavljaju kao nešto krivo. Ali evo, pitanje za javnost. Josipovićevim novcima se ne priča ništa. Josipović niti je platio porez, koliko znam, ako je, neka me demantira i pokaže. Dakle, Josipović konkretno niti je vratio novce, niti je platio porez, ti novci stoje na računu. Šta će on s tim novcima učiniti? Evo, pitam ga. Pitam njihovu, pitam stranku koja je njega kandidirala i pitam hrvatsku javnost. Nek ti mediji naši demokratski objave šta je Josipović napravio sa svojim novcem. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Mirakul, naš mjesečni komentator, gospodin Hrvoje Marušić je s nama u studiju, komentira aktualne teme. U Hrvatskom saboru, gospodine Marušiću, prije dva tjedna bio je aktualno prijepodne. Ministri su bili na čelu, dakle skoro cijela hrvatska vlada, na čelu sa premijerom Milanovićem. Premijeru Milanoviću odmah od početka krenula su pitanja prije svega od gospođe Mirele Holi u pravcu istraživanja Jadrana, odnosno radnji koje zapravo bi trebale biti bušenje Jadrana po pitanju istraživanja ugljikovodika. Premijer je odgovorio na način da on to neće sad odgovoriti, nego će poslati pisani odgovor. Ljudi koji su zapravo bili na prijepodnevu su skoro pa i počeli se sprdati s tim kao poslaću ti pisani odgovor. Jer što god bi postavili pitanje, zapravo dobit ćete pisani odgovor, pa su neki ministri rekli, evo, neću vam poslati pisani odgovor, nego ćemo da skratim to. Dakle, nakon toga i Mirela Holi, ali prije svega i Hrvatska demokratska zajednica, su zapravo uputili Hrvatskoj vladi preko sabora interpelaciju, dakle, izravno Hrvatskoj vladi po pitanju istraživanja ugljikovodika u Jadranu. Interpelacija znači da se premijer i vlada pred saborom u roku od mjesec dana trebaju, da ne kažem moraju, izjasniti jasno i glasno o toj temi. Što je praktično sa istraživanjem ugljikovodicima? Kako u stvari stoje u našoj županiji s obzirom da Dubrovačko-neretvanska županija je jasno protiv bušenja i istraživanja ugljikovodika u Jadranu? Pa to je jedna tužna priča. Nadovezuje se na njihov gospodarski nemar i urušavanje hrvatskog gospodarstva, što ova vlada radi već evo, skoro 4 godine. Naime, zajednica poduzetnika i obrtnika HDZ-a prije godinu dana, dakle, kad je Vrdoljak prvi put s tom genijalnom idejom izašao u javnost, mi smo napravili preskonferenciju u Splitu. Tad je također gospodin Stela, dakle, direktor županijske turističke zajednice, i ja kao predsjednik zajednice poduzetnika i obrtnika HDZ-a, iznijeli smo samo podatke i činjenice koliko u Dalmaciji ljudi živi od turizma, koliki su prihodi, koliko ima hotela, kampova, ljetovališta, sve jednostavno brojeve podatke i postavili javno pitanje, dakle, što će biti s time ukoliko se počne bušiti nafta, ukoliko se, ne daj Bože, šta zlo desi s tom naftom, šta se događa svakodnevno u svijetu. Tada, prije godinu dana, nije reagirao niko. Ali baš niko. Meni je to bilo jako čudno. Ni Mirela Holi, ni Zeleni, ni Piršić. Niko tada nije reagirao kao da se ništa ne događa. E sad se dogodilo nešto drugo. Nakon godinu dana, točno, dakle, ponovo u 4. mjesec ove godine, smo ponovo ista ekipa, isto u Splitu, napravili ponovo preskonferenciju i ponovo pozvali javnost. Ljudi, progledajte, vidite šta nam se događa. Dakle, ministar Vrdoljak se ponaša kao da je ministar energetike Saudijske Arabije. On govori jedino o nafti. Ja ga nisam čuo na televiziji ništa drugo da govori, osim da je nama fantastično kad nađemo naftu. Jer onda valjda ništa nećemo morati raditi i nafta će nas hraniti. U Venecueli, u Iraku i bilo gdje drugo, kao jednim od najvećim izvoznicima nafte na svijetu, raja živi ko paščad. Eto, baš tako da kažem. Prema tome, nafta ne znači ništa dobro samo po sebi. Znači ako znaš njome upravljati, kao što znaju upravljati Norvežani, međutim, Norvežani
kažu mi neki stručnjaci veliki, od turizma zarade više nego Hrvatska ili ko Hrvatska. Da, ali ne na moru, ne na ljetovalištima, ne na plažama, ne na kruzerima, takve vrste, nego to je zimski turizam, to je nešto drugo. Oni su u planini. Tamo nema nafte. Oni buše naftu okolo, ako se ne daj Bože šta i prolije, puno je manja ekonomska šteta nego šta bi bila u hrvatskom Jadranu, poluzatvorenom moru, jednome bazenčiću praktički. Dakle, vlada po svaku cijenu želi nametnut bušenje nafte. Poznavajući koruptivni karakter pojedinaca, ne mislim da su čista posla i da rade to u interesu općeg dobra, da pače. Mislim da se tu radi, ne mislim, nego sam siguran da se radi o ogromnim provizijama prema nekome i da se gleda isključivo vlastiti uski interes bez obzira šta će biti sa recimo milion dalmatinaca koji od turizma žive. I to žive sasvim solidno. Split je nabuja u turizmu. Svaka garažica u Splitu ispod skala po getu se stavlja krevet na kat. Ljudi od toga zarađuju i prehranjuju se. Zamislite situaciju koja je koju smo mi objavili na Facebook stranici zajednice poduzetnika i obrtnika, gdje je izašao jedan veliki tekst kojega po hrvatskim medijima niste mogli vidjeti. Dakle, cenzura je na djelu samo takva u vodećim hrvatskim medijima. Ja sam čak poslao to na neke medije. Niko to objavio nije. Da je u Albaniji dva sela su praktički nestala pod naftom. Desilo se da je jedna strana kompanija koja tamo buši naftu napravila takav ekocid da je on prerasta skoro u genocid, doslovno. I da nikoga za to nije briga, a da isti taj čovjek, predstavnik, odnosno predsjednik te kompanije, od dole jednog visoko pozicioniranog dužnosnika u Albaniji dobiva nagradu i medalju z časti ili tako nešto što već usto ide. Dakle, to je gaženje preko naroda zbog vlastitog sitnog interesa. To nama ova vlada želi nametnut. Dakle, Hrvatska nema interes nafte. Mi smo najčišće more u Europi. U najčišćem moru u Europi, u jednom ovakvom savršenom, samim Bogom danim, nismo mi zaslužni za to, jer da jesmo, to bi bila kaljuža, vjerovatno. Samim Bogom, dakle, jednim takvim resursom, ići eksperimentirati uopće sa temom nafta. Nafta je energent 19. stoljeća i 20. Energenti 21. stoljeća su sunce, vjetar i voda. Pa toga mi imamo u neograničenim količinama. I na tom polju možemo raditi savršene stvari. I energetski i tehnološki stvari dovesti do savršenstva ako treba. Imamo naš FESB fakultet, imamo odlične stručnjake koji se vani prodaju pod suho zlato. Nek rade ovdje energetske sustave koji su zasnovani na obnovljivim izvorima energije. Nafta je stara, prljava, koruptivna, gine se zbog nje. Cijeli Bliski istok zbog nafte gine, ne gine zbog sunca. Prema tome, ne daj Bože da nađu naftu, jer onda će vrlo brzo naftne kompanije doći naoružane vojskom i reći to je naše. Oni će izmisliti razlog. Prema tome, Hrvatskoj ne treba nafta, Hrvatskoj treba ugodan, zdrav, miran život, zato turisti nama dolaze. Dolaze jer je čisto, jer smo pristojni ljudi, jer smo veseli ljudi, jer imamo duha, jer poštujemo sve naše tradicionalne vrijednosti koje na ovim prostorima tisućama godina. I Bogu hvala da je ta prljava industrija, industriju razvijat u Dalmaciji, uz turizam, apsolutno da. Ali danas imate čistu industriju moderne koja industrije, ne sigurno zagađuje. Tako, to je budućnost. Sektori, a onaj ko nam želi nametnut naftu, taj ne radi u interesu hrvatskog naroda. Dobro, i svojedobno su i ugledni ministri koji se predstavljaju uglednima nametali, neki čak i još nameću ideju o termoelektrani u Neretvi i tako dalje. Dakle, to su genijalne ideje, mislim, bivšeg ministra gospodarstva. Da, je stvarno, mislim, gdje taj čovjek bi se treba zavući u mišju rupu. Uopće ne želim trošiti vrijeme na takve perverzije. Eto, to stvarno nazivam perverzijama i to se drugačije ne može prokomentirati. Samo za kraj, o vladi, jer bih htio bi zadnjih 10 minuta posvetiti malo gradu Splitu. Samo za kraj vaš komentar. Koliko je zapravo Milanovića vjerodostojnost upitna i u slučaju Zmajlović na kraju? On je jednostavno rekao sve na početku
ministar, ako je postupio, kako je postupio, to je okej, pa sad odjedanput to nije okej, pa to je... Dobila otkaz iz ministarstva zbog jednog maila, šta je preporučila jednu svoju prijateljicu da se primi na posao. I sad odjedanput Zmajlović... I ta letvica je rekao je premijer da je ta letvica toliko visoko da je sad svak može proći ispod nje, valjda, više ne treba preskakati. Prema tome, to je apsolutna nevjerodostojnost ove vlade i Milanovića. O njima trošiti riječi je jako teško, grubo i jednostavno nema potrebe. Pa jer narod vidi, svača. Ne, ali to je interesantno. Eto, imamo taj super moderni krasa neboder koji onako draži svojim nekakvom vitkošću, elegancije i tako dalje, u kojoj se vlada, odnosno jedno ministarstvo, želi useliti. A s druge strane, grade na isto jednakoj atraktivnoj lokaciji su i totalno prazan, isti elegantan neboder koji je u vlasništu vlade, u kojoj nije, nema nikoga. To je Vjesnikov neboder. Dakle, jednostavno, čovjek nikad ne može vjerovati kako se s našim javnim novcem, zapravo vrhunac bio, ja ne smije se znati ugovora. Pa ja ću vam reći jednu stvar. Ja sam 92. godine donirao jednu kompletnu stomatološku ordinaciju jednom domu zdravlja, neću reći kojem. Tri mjeseca sam potrošio da nađem način kako ću tu ordinaciju tom jednom hrvatskom domu zdravlja legalno donirati uz potvrdu i papir, sve ne navan. Jel? Ja sam se borio tri mjeseca dok mi jedan čovjek nije rekao meni, tad mladom, naivnom čovjeku, poduzetniku, govori, kad bi ti to nama proda, mi bi se to dogovorili odmah. Ja sad govorim, pa čekaj, prodate, ja vam dajem džabe. A kaže, a na džabe nema zub. Eto, prema tome, to je poanta. Kod nas je teže nešto pokloniti, nešto prodati. Jel? Tako da, vjerovatno je to slučaj onda i ovdje. Ovdje se plaća najam, pa ima malo mene. A tamo je moje, pa nemam kome plaćati, pa onda nema mene. Da, ali interesantno, stvarno. Eto, to je Milanovićeva vlada. Kraća lokacija, krasa, nebo se upada u oči, recimo, kad gledaš onako, kad ideš po gradu. Idemo mi na naš grad Split ovdje. Split je čudan grad, jel? Njemu se sve nešto događa. Događa mu se sad i turizam. Ništa to nije dio nekakve strukturirane kampanje. Dobro, ima ljudi koji stvarno vode računa, koji ulažu u turizam, koji se bave s turizmom, koji i jesu se potrudili da bi taj turistički proizvod Splita bio na razini na kojoj sada evo na neki način ide, ali ipak mislim da se kad se gleda sa strane, turizam kao jedna stihijska pojava događa u Splitu. Sami ste spomenuli, danas se svakojake buže pretvaraju u domilišta za turiste. Ali što je dobro, oni imaju svoju kategorizaciju, od toga ljudi solidno žive i ja sam apsolutno... Ali zapravo da to se bude na da. Neki način u toj to masovnosti počinje gubiti kvaliteta i to je očito. I tu se zapravo već i sami gosti počinju prituživati, ali o tom potom to je za neku drugu temu. Ono što je jako bitno je da zapravo uz sve to skupa, uz sve te konfuzije, uz loše stanje gospodarstva u Splitu, uz totalno neriješenu sjevernu stranu grada koja izgleda kao da je negdje u Ukrajini, tamo gdje se borbe vode i tako dalje. Dakle, totalnu dezidejnost sjeverne strane grada. Split pretendira biti prijestolnica kulture 2020. godine. Kako vi gledate na tu priču i na zapravo program strategiju kulture grada Splita? Je li Split uopće sebe ima kao viziju 2020. Je li on uopće zna što će se s njim dogoditi 2020. godine? Ma ne zna, gledajte, ne zna, jer to nije samo odgovornost ove vlasti, da se razumijemo. Ja sam realan čovjek i reću ono što je. Ova vlast je isto tako naslijedila prethodnu četverogodišnju vlast koja u kulturi zna koliko ja o amebama na Marsu. Prema tome, jednostavno, pričati o jednom kulturnom slijedu i strategiji razvoja grada Splita, to u Splitu, nažalost, nema smisla. To ne bi trebalo, po meni, ovisiti o vlasti. Split bi trebao imati jedan svoj nekakav kulturni centar gdje bi radili profesionalci koji bi mogli jednostavno promišljati strategiju razvoja grada u kontinuitetu. Kao što Splitu treba zavod za urbanizam, bez zavoda za urbanizam Splice, koji je ukinut, tako je, potpuna greška, totalna greška, bez obzira ko je ukinuo, opet kažem, bez obzira čija stranka, ko kako, to je bila greška. I treba zavod za urbanizam vratiti, zavod za urbanističko planiranje grada treba vratiti, ljudi moraju tamo raditi u kontinuitetu, da ne ovisi se o hirovima pojedinih
vlastodržaca na jedan kratki period, tako nam isto trebaju promišljanja u kulturi, tako nam trebaju promišljanja u turizmu, tako nam trebaju i promišljanja u gospodarstvu. Dakle, jedni mali kvalitetni timovi ljudi, dobro plaćenih ljudi da ga dobro motivirate, koji će u kontinuitetu razmišljati o strategijama razvoja. Donešena je strategija razvoja sada jednoglasno je usvojena. Usvojena je jednoglasno, eto tako, jer znamo, nažalost, da iz toga nema ništa. Gospodine Marušiću, još jedna minuta na vas. Doslovno još jedna minuta. Ja znam da ste vi, imate taj hendikep što niste bili pionirom, mladinac i tako dalje, ali vi ćete 25.5. proslaviti dan mladosti. Vi ćete ga proslaviti gospodarskim forumom. To je stvarno, ne znam gdje vam je se izgubila ta vaša komunistička doktrina. I recite mi, na gospodarskom forumu ko će donijeti štafetu? Hoće li biti neko ponosi štafetu? Nekakva zakletva polagati? Ja se ne bi s tim uopće šalio, to je vrlo ozbiljna tema. Mi smo prije mjesec dana imali u Splitu zajednica poduzetnika i obrtnika HDZ-a. Organizirali u Splitu jedan, mogu slobodno reći, veliki gospodarski forum gdje je bilo preko 150 poduzetnika. Ne samo splitskih, nego i šire. To je trajalo cijelo večer, bilo su vrlo interesantne teme. Panelisti su bili vrlo značajni ljudi sadašnjosti, a poglavito budućnosti hrvatske vlade. Dakle, predsjednici odbora koji su zaduženi za gospodarstvo u Hrvatskoj, na krilima toga uspjeha i jednostavno toga što želimo poduzetnicima pa i narodu, dakle kogod želi doći, prezentirati buduće gospodarske smjernice razvoja Hrvatske, tako ćemo 25.5. organizirati još veći gospodarski forum, isto u hotelu Atrium u Splitu, gdje će biti gosti iz Njemačke, Mađarske, Austrije, dakle koji sudjeluju u izradi programa hrvatskog. Gradonačelnik Augsburga, recimo čovjek koji je u svom gradu napravio gospodarski uzlet. Govorit ćemo o primjeni gospodarskog programa na jedinicama lokalne samouprave. Vrlo interesantna tema će biti, i ovom prilikom pozivam 25.5. ljude, ne samo poduzetnike, nego ljude uopće da čuju i vide kako to može funkcionirati u Bavarskoj i Austriji. Vjerujte, može i u Hrvatskoj. I u Splitu i u našoj Dalmaciji. Tako je. A šta drugo reći? Ljudi, ide nam fjera Svetoga Duje, izađite lipo i užežin Svetoga Duje, znači 6. i 7. lipo izvedite dicu vanka, prošetajte s njima, kupite im one tice klepetuše, kupite im drvene one žlice kuhače, šta bi rekli, jel? Dakle, sve ono što je dio tradicije, odvedite ih na tombolu, zabavite se i volite ovaj grad, najljepši grad na svitu, slavite s njim. I svoju domovinu i lipo kroz procesiju. Opustite se, imamo najljepši grad na svijetu, uživajmo u njemu, uživajmo šta ne Bog da. Eto ga. Na dobro nam došla Sudamja. Eto, pravi splitski pozdrav svim gledateljima. Naravno, i svi su furešti, i gosti, i svi ovi naši, i Vlaji, i Boduli, svi su dobro došli u Split. Puno sreće i zadovoljstva svima i naravno vidimo se idućeg utorka. Do tada, lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program Trvi iz Jadra.